Možete vi prokomentirati, pa između ostalog istupa premijera zadnjih dana, dakle on ga brani na način da se više uopće ne bavi sadržajem poruka, ne zanima ga ništa što izlazi, on se samo bavi time tko čini političku štetu, tko želi diskreditirati Turudića, kako vam djeluje te njegove izjave? Ja mislim da se Plenković i njegov uski krug suradnika spašava od kaznenog progona. Cilj je zaustaviti da 300.000 poruka iz tog paklenog mobitela Josipe Rimac, dakle da izađe u javnost i da DORH i institucije na temelju tih poruka postupaju prema odgovornima. Ja sam uvjeren da je tu upetljan cijeli niz dužnosnika Hrvatske demokratske zajednice, pravosudnih, ljudi iz pravosuđa, ljudi iz sigurnosno-obavještajne agencije. To je prvi razlog zašto se pod svaku cijenu gura Turudića. Drugi razlog je slučaj Nina Obuljen. Plenković se pod svaku cijenu trudi da taj proces vodi DORH i to DORH pod njegovom kontrolom, a ne Ured europskog javnog tužitelja. Ja vam postavljam pitanje zašto jedan europejac tako se svim silama bori da njegovu ministricu goni hrvatski DORH, a ne Ured europskog javnog tužitelja. To su dva ključna razloga zašto se ide s Turudićem, a ova ideološka dimna zavjesa služi samo kako bi se podijelila javnost i zapravo prodalo priču kako je Turudić nekakav čovjek koji će se obračunati s postkomunističkim strukturama. Evo, kolega Raspudić je dobro primijetio da upravo taj Turudić najavljuje da će Bajića ostaviti u državnom odvjetništvu. Dakle, postkomunistička struktura, dakle, ne mijenja ništa u DORH-u, nego nastavlja po starom. Vladimir Šeks, koji je operativna veza UDBA pod kodnim imenom kolega, sigurno ne bi dopustio da se raštiti s tom dubokom državom. Dakle, nastavlja se po starom. Tek nova vlast, tek novi ljudi mogu promijeniti stvari u državnom odvjetništvu. To ćemo mi napraviti, to garantiramo hrvatskim građanima. Zato je jako važno da izađu na izbore kako bi se zaustavila ova okupacija naših institucija, ne samo DORH-a, nego i SOA-e. Dobro, možete li objasniti, ako kritizirate Mladena Bajića, ako ste dosta kritizirali zato prvi šipe, govorili da laže nekom političnim utjecajem Andreja Plenkovića, šta je sad razlika, zašto vam sad to smeta, dolazak Turudića, ako vam je onako nema nešto u Turudiću? Pa zato što je kompromitiran i sam Turudić. Dakle, Turudić nije rješenje. Novo vino u nove mješine, novi ljudi trebaju doći u taj DORH. Treba doći neko van sustava, ali Ivan Turudić nije taj. Čovjek koji se druži sa u najmanju ruku sumnjivim tipovima, nitko ne problematizira slučaj Pripuz. Pazite, Pripuz je oslobođen. USKOK se žalio i na Visokom kaznenom sudu Turudić je izvjestitelj u tom slučaju, a družio se također i s Pripuzom. Još uvijek nije donesena odluka u tom slučaju. Ja postavljam pitanje kakva će odluka biti donesena. Dakle, čovjek koji je toliko kompromitiran, koji je uvezan sa mnogim sumnjivim likovima, nije netko ko može biti glavni državni odvjetnik. Dakle, to je sasvim jasno. Kao sudac, vi imate nekakve više instance iznad vas koji vas kontroliraju. Tko kontrolira glavnog državnog odvjetnika? On će moći bilo koji predmet nekog svog prijatelja, poznanika, gurnuti u ladicu i nitko ga neće moći kontrolirati. Evo, sad kad ste spomenuli ko kontrolira DORH, iako HDZ stalno govori o neovisnosti DORH-a i da će Turudić se tu pobrinuti da tijelo nezavisno radi, činjenica je da ga je izabrao premijer, vladino povjerenstvo kojem je 7 ministara, dakle, vrlo jasno tko ga je izabrao. S druge strane, taj isti premijer jučer prijeti praktički DORH-u i kaže da neka se drže svojih nadležnosti, nek se ne petljaju u rad vlade, dok čovjek se okrenuo kamerama kad mi poručuje tu snažnu poruku. Je li to opasno? Kako gledate? DORH je do sad bio pod, ajmo reći, kontrolom vladajući negdje 90%. DORH bi išao samo u one procese gdje se nije moglo braniti, dakle gdje smo imali čvrste dokaze koji su isplivali u javnost. Oni žele sad DORH koji je pod potpunom kontrolom, gdje čak ni čvrsti dokazi neće osigurati to da DORH krene u progon vladajuće strukture. To je ono što Plenković želi i to je ta njegova poruka.